주님 고맙습니다. 당신의 사랑 고맙습니다. 저희를 사랑해 주셔서 고맙습니다. 사랑으로 저희를 창조하셔서 고맙습니다. 당신을 위해서 저희를 창조하셨다 아우스틴 성인은 말씀하십니다. 주님 기도합니다. 이 자리에는 저희 모두 안에서 당신을 향한 신앙을 강하게 해주시고 성숙하게 해주십시오. 그래서 당신이 저희와 함께 머물고 계시다는 것, 그것을 저희가 당신의 현존을 감지하지 못한다 할지라도, 보지 못한다 할지라도 당신의 그 현존을 굳게 믿게 하소서. 주님, 저희 안에 당신을 향한 신뢰를 더 튼튼히 하옵소서. 당신을 향한 신뢰가 굳건한 바위 같게 하소서. 당신만을 믿게 하소서. 저희 안에 신앙의 힘이 솟게 하시며 당신의 자비를 향한 믿음이 솟게 하소서. 있는 힘을 다해 당신을 믿게 하소서. 당신이야말로 자비의 아버지이심을, 당신이야말로 저희를 사랑하시는 아빠 아버지임을, 당신이야말로 저희를 용서하시는 분이시라는 것을, 당신의 마음은 자비하신 성심. 주님, 저희 안에 그런 믿음을 강하게 해주십시오. 그래서 저희 안에 자리한 그 믿음이 두려움보다도 훨씬 더 크게 해주시며 당신의 말씀을 굳건하게 믿게 하소서. 그 말씀은 두려워하지 마라, 바로 그 말씀. 그래서 정말 두려워하지 않게 해주십시오. 주님, 저희 안에 믿음을 강하게 해주십시오. 주님, 당신께 기도합니다. 내면의 자유를 위해 청합니다. 저희 마음이 자유로울 수 있게끔 주님, 내면의 자유를 주셔서 물질들을 향한 자유를 주시어 물질들을 잘 사용하지 거기에 노예가 되지 않게 하소서. 내면의 자유를 주소서. 그 자유로 인하여 모든 것을 내려놓게 해주십시오. 주님, 내면의 자유를 주시어 제가 단식하겠다고 결심하게 해주시고 다른 것들을 취하지 않게 해주십시오. 내면의 자유. 그래서 내면의 자유로 인해서 제가 조금만 취하게 해주십시오. 제게 소용없는 것들을 가지려 하지 않고 꼭 필수적인 것만을 소유하게 해주십시오. 주님, 알코올 중독,
마약 중독, 노름 중독이나 포르노에 중독된 이들을 위해 기도합니다. 주님, 저희들의 마음을 자유롭게 해주십시오. 예수님, 자유를 주십시오. 질투, 시기의 노예가 된 사람들, 증오의 노예가 된 사람들에게 자유를 주십시오. 예수님, 저희들의 마음을 자유롭게 해주십시오. 용서하지 못하는 사람들, 마음이 고집스러워서 용서가 들어갈 수 없는 사람들을 위해 기도하오니, 은총을 주사 용서할 수 있는 은총을 그들에게 내려주십시오. 악령의 지배하에 놓인 사람들을 위해 기도하오니 그들을 해방시켜 주시고 그들에게 당신의 평화를 주소서. 주님, 당신의 평화를 주십시오. 주님, 당신 앞에 저희들의 십자가를 드립니다. 저희들을 힘들게 하는 것을 당신 앞에 내려놓습니다. 저희들의 느끼는 부담, 당신 앞에 이렇게 내려놓았습니다. 십자가를 받아들일 수 있는 은총을 주시고, 무겁고 힘들고 원치 않았고 제가 프로그램하지 않았던 모든 것들이 저희들의 삶 안에 들어왔던, 기대하지 않았던 그 모든 것들을 수락할 수 있는 은총을 주십시오. 주님, 이런 일정에 없었던 모든 것들을 인정하고 십자가를 수락할 수 있는 힘을 주십시오. 그래서 당신의 그 십자가가 저희들의 마음 안에 되돌아오고 당신의 평화가 저희 안에 함께할 수 있도록, 저희가 십자가를 수락하면서 당신의 평화를 받아들일 수 있도록 도와주십시오. 주님, 저희 모두를 강복하소서. 저희 모두를 강복하시고 당신의 평화를 주소서. 주님께서 여러분과 함께, 전능하신 천주, 성부와 성자와 성령께서는 여기 있는 이들을 강복하소서. 아멘.
Isus je treći dan uskrsno od mrtvih. The resurrection of Jesus. La risurrezione di Gesù. Di auferstehung Jesu. La resurrezione di Gesù. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom. O moj Isuse, slavno tajstvo, Isus je uzašao u nebo k Ocu. The ascension of Jesus into heaven. L'ascensione di Gesù al cielo. Di Himmelfahrt Jesu. L'ascension de Gesù au ciel. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svaki
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. O moj Isuse, treće slavno tajstvo, Duh Sveti sišao je nad apostole i blaženu Djevicu Mariju. The descent of the Holy Spirit, la discesa dello Spirito Santo, die Herkunft des Heiligen Geistes, l'effusion des Saint-Esprit, odođi duša sveti. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš je svagdani, daj nam danas i otpusti nam. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom. O moj Isuse, četvrto slavno tajstvo, Marija je uznesena dušom i tijelom u nebo. The Assumption of Mary, L'Assunzione di Maria, Die Aufnahme Mariens in den Himmel, L'Assumption de Marie au Ciel. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. O moj Isuse, peta slavno tajstvo, Marija je okrunjena za kraljicu neba i zemlje. The coronation of the Virgin Mary, l'incoronazione de Maria, di Krönung Marien sim Himmel, la coronma de Marie don la ciel. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom. O moj Isuse. Dominus vobiscum, Gospodin s vama. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Idite u miru. Bogu hvala.